Jučer je zasjedalo Pulsko gradsko vijeće. Između ostalog usvojene su odluke koje imaju za cilj poboljšati socijalni status građana najvećeg istarskog grada. Na jučerašnjoj sjednici Pulskog gradskog vijeća jednoglasno je donijeta odluka da će u buduće grad sufinancirati smještaj u dom nakon otpusta iz bolnice. A radi se o obliku pomoći iznad standarda u sustavu socijalne skrbi grada Pule. Kako je pojašnjeno na sjednici, korisnici prava na sufinanciranje smještaja u dom po otpustu iz bolnice su odrasla i starija osoba, samac ili član kućanstva sa prebivalištem na području Pule koji je ovisan o pomoći i njezi druge osobe. Ukratko, korisnicima koji svojim prihodima ne mogu u cijelosti pokriti troškove smještaja u dom po otpustu iz bolnice, grad Pula sufinancirat će troškove smještaja do punog iznosa cijene smještaja najdulje do 6 mjeseci. Nadalje, jednoglasno je prihvaćen i aneks sporazuma o međusobnoj suradnji između Porečko-Pulske biskupije, Istarske županije i grada Pule o financiranju troškova opremanja prostora hospicija u ukupnom iznosu od 460 tisuća eura. Biskupija, županija i grad time se obvezuju iznose od po 153 333 eura uplatiti za opremanje poslovnog prostora hospicija kako bi mogao započeti i obavljati svoju djelatnost. Jednoglasno je prihvaćena i odluka kojom je usvojen pravilnik o umirovljeničkoj iskaznici grada Pule. Pogodnosti koje za umirovljenike daju ustanove i trgovačka društva, osim za subvencije koje su vezane za imovinski cenzus, te ostale pravne i fizičke osobe s kojima se postigne dogovor na području Republike Hrvatske, umirovljenici će ostvarivati na jednostavniji način predočenjem umirovljeničke iskaznice. Vijećnici su usvojili polugodišnje izvješće o izvršenju proračuna za ovu godinu, zatim izvješće o provedbi godišnjeg plana upravljanja imovinom u vlasništvu grada za prošlu godinu, te izmjene i dopune odluke o redu na pomorskom dobru.